važnoj konferenciji pred domaćom publikom. Energetska kriza je zapravo tema koja već dugo vremena nadilazi energetski sektor i menadžment energetike. Energetska kriza je de facto ušla u sve pore našeg društva i tim više svi dionici energetike, policy makeri, decision makeri misle da imaju još veću odgovornost da gure ovaj sektor napred i da rade na kriznim mjerama i na razvojnim politikama, kao što smo čuli sad od ministra. Moja ideja je da u ovoj uvodnoj prezentaciji od 15 minuta zapravo dam jedan dodatan kontekst i okvir za nadolazeće panele. Leitmotiv ove prezentacije i panela su energetska kriza, dekarbonizacija, cijelna prihvatljivost, pa ćemo u tom tonu nastaviti. Od početka rata u Ukrajini, Europska unija je zapravo implementirala i dizajnirala cijeli niz sankcija koje su utjecale na Rusiju. Prve sankcije su odnosile na bankarski sektor, zatim na sankcije pojedincima, kompanijama, zato smo krenuli prema energetskim sankcijama u zabranu za energiju. Međutim, ono što je činjenica je da je do 7. mjeseca 2022. godine udio prihoda, odnosno prihodi Rusije od izvoza energije, nafte i plina Europske unije su udvostručeni. Možemo reći da prvi set sankcija nije funkcionirao. Tek 6. paket sankcija koja se odnosi na zabranu uvoza nafte i naftnih derivata, morskim putevima i sada na ograničenje cijene sirovina se očekuje da će imati puno značajniji utjecaj. Ove sankcije nisu tako lake za provesti. Kad govorimo o zabranama uvoza derivata, tada govorimo o potpunoj rekonfiguraciji svjetskih tržišta. Govorimo o tome da će se Rusija morati okrenuti prema novim partnerima, Europa prema novim partnerima, moramo raditi u usklađenosti specifikacija tih proizvoda, usklađenosti legislative, da ti proizvodi će mogu biti plasirani na nova tržišta. Puno tu posla ima ispred Europe. Ako odemo korak nazad, možemo zaključiti svi mi koji se bavimo energetikom da energetska kriza traje još od COVID krize. Dakle, imamo dvije povezane krize uzastopno. Još od COVID razdoblja imamo pritiske na cijene sirove nafte i na cijene ugljena. Sirova nafta u trenutku ekspanzije gospodarstva nakon izlaska iz COVID krize, najveće članice proizvođači nafte nisu mogli sa svojom proizvodnjom fleksibilno reagirati. Tu se stvorio pritisak na cijene nafte prema gore. Cijena ugljena je porasla zbog prekida u lancu opskrbe, isto tako uzrokovan COVID krizom s obzirom na veliki kontekst uvoza ugljena u Europu. Želim naglasiti dvije ključne poruke na ovom slajdu. Prva poruka je sa desne strane vidimo indekse plina, europskog ETF-a, azijskog i američkog. Indeksi cijena plina su skočili znatno više od cijene nafte i cijene ugljena u prometnom razdoblju, čime možemo empirijski potvrditi zapravo da je ovo pod navodnicima plinska kriza. Isto tako možemo vidjeti da je taj ETF, europski indeks, znatno više skočio od azijskog i američkog indeksa, što u biti indicira da je Europa puno više pogođena ovom krizom, što je logično zbog kritične infrastrukture i plinovoda i velike ovisnosti o uvozu iz Rusije. Deep dive, kretanje cijene plina u proteklom razdoblju, vidimo od 1. mjeseca 2021. godine do pika ovo ljeto, cijena plina je porasla 16 puta, od 1.22. 3,5 puta skoro, međutim, kao što smo čuli u uvodnim govorima, ona se stabilizirala u ovom trenutku na 20% od pika vrhunca, zahvaljujući tople zimi. Za sada, vidjet ćemo kako će promjene doći, popunjeno se skladišta, ali i drugim trading indikatorima, hidrologiji itd. Male su promjene potrebne da ovaj krhki balans se naruši i da cijene odu prema gore, teško prognozirati tako detalje. U okviru ove prezentacije volim da proći još nekoliko cjenovnih indikatora, energetske komoditije i neenergetske komoditije, čisto da vidimo što je to sve uzrokovalo pritiske na inflaciju kojom se bavimo ovih dana. Uz cijene nafte koja se stabilizirala, ali na znatno višim razinama kao i svi drugi energenti, zapravo imamo dosta izazovnu situaciju na kontekstu dizela. Francuske rafinerije su u 10. mjesecu bile u štrajku, imamo zabranu uvoza iz Rusije u Europsku uniju, dakle smanjenu ponudu, imamo konkurenciju za neruski dizel, čitamo da tankeri koji kreću prema Europi skreću tamo gdje je veća cijena, ćemo price bidding, apsolutno normalnu dinamiku u svijetu nafte i plina. Gorivo za avione poskupljuje, električna energija poskupljuje, iako je došlo do stabilizacije na znatno višim razinama od onoga što smo navikli iz 2019. i 2020. Sve to radi ogromne pritiske na inflaciju i na razne sektore gospodarstva. Ako pogledamo neke neenergetske indikatore, poput prehrambenih ili sirovina za dušana gnojiva ili čelika aluminija,
Oni su znatno porasli, imali su veliku volatilnost, međutim stabilizirali su na nešto niže razine od energetskih indikatora. Kad govorimo o ureji, Rusija je veliki proizvođač dušičnih gnojiva, viša cijena plina je značajno poskupila ovu sirovinu i ona sigurno utječe na opskrbu cijenu hrane. Industrija željeza i aluminija znatno utječe na profitabilnost auto industrije, FMCG industrije i svih onih industrija koje koriste željezo i aluminij kao sirovinu. Neminovno je da je europska konkurentnost tu djelomično stradala. Kad govorimo o proizvodnji cinka, proizvodnji aluminija i amonijaka, proizvodni kapaciteti pali su među 30 i 70% u jednom trenutku prošle godine, a takve industrije kad se uspore, kad uđu hladni pogon, često se teško pokreću nazad. Najave su bile da će određeni glavni dionici tih industrija seliti svoju proizvodnju u Ameriku. PwC napravio prije mjesec dana studiju analize porasta cijena energenata i poluproizvoda u sve industrije Europske unije. Zaključak studije je da su varijabilni troškovi gotovo svih industrija u Europi porasli između 9 i 27%, među kojima je poljoprivreda i naravno industrijska proizvodnja jedna od najpomoćenijih. Ako to stavimo u kontekst današnje situacije, razumljivo je da imamo inflatorni pritisak. Ceteris paribus da se ne mijenjaju navike potrošača, da se ne dižu cijene, ovakav pritisak na varijabilne troškove jako negativno utječe na kretanje profitnih marži svih industrija u Europi. Tu bi izvodio proizvodnu industriju koja bi mogla imati do 40% niži profite upravo zbog ovakvog pritisaka. Inače, ova crvena posta crta vam je crta na kojoj bi krugovi trebali biti kad profitne marže ne bi bilo utrošene. Na stranu dinamika uvođenja eura, na stranu teme oko nepravednog dizanja cijena, industrija europska je manje konkurentna i pod velikim pritiskom i tu treba naći rješenje i kroz efikasnost i kroz konsenzus u društvu. OIE industrija nije isto tako ostalo netaknuta. Napravio sam analizu kako rast cijena komoditija utječe na proizvodnju od megavata kapaciteta offshore vjetroelektrane. Možda offshore nije toliko za Hrvatsku važno, međutim analiza je vrlo zanimljiva. U odnosu na 2019. i 2020. godinu cijena proizvodnje 1 megavata offshore je porasla više od 2 puta u travnju 2022. kada je bilo jeku kriza u Ukrajini. Ta cijena se sad stabilizirala na otprilike 38% iznad prosjeka, što je i dalje jako velik porast. Naravno, to nije ostalo neprimijećeno. Najveći svjetski proizvođači komponenti za obnovljive izvore energije su u trećem kvartalu iskazali gubitke u svojim financijskim izvještajima jer nisu mogli na vrijeme kroz svoje EPC ugovore i druge projekte prenijeti cijene na krajnjih korisnika. Nadamo se da ova dinamika i rast cijena proizvodnje obnovljivih izvora energije neće utjecati na ambiciozne europske targete dekarbonizacije. Sve ovo skupa zahtijevalo je značajnu set intervencija i planova koje je Europa i Hrvatska implementirala. Krenuli smo u strateških inicijativa poput Repowera, na operativne inicijative poput poreza na izravnu dobit, targeta za skladištenje plina, ograničenje price cap-ova. Nove inicijative su isto tako interesantne, one su strateške. Govorimo o novom Energy Pricing Hubu koji bi ACER uspio implementirati samo prije nekoliko dana. Imamo prvi benchmark unbundled od plinovoda europskog LNG-a. Imamo inicijativu zajedničke kupnje plina s ciljem da se plinska skladišta puno brže i da pregovaračka snaga Europe bude kroz konsolidirane količine jače. Europsko skladište plina i njena popunjenost bila je top tema tijekom ljeta i jeseni gdje smo bili zaostajali iza targeta, međutim u 11. mjesecu cilj popunjenosti kojeg je Europska komisija postavila i nadmašen i to je bio pozitivan signal za današnje razlikovanje cijene plina. Međutim, situacija je vrlo fragilna. Prekid daljnje opskrbe vrlo hladan zimskih udarnih fronta, promjene u portfelju hidrologiji, prekidi u LNG-u mogu opet napraviti ogroman pritisak na cijene i na potrošnju. Ono što je isto važno, s obzirom da će se sad skladišta plina više trošiti, u proljeće ćemo doživjeti nižu popunjenost u odnosu na proljeće preko 3 godina, imat ćemo novi izvor u popunjavanju skladišta na iduću zimu. LNG je viđen kao jedna od glavnih poluga relativno brze reakcije Europe na ovisnost o ruskom plinu. Na karti smo napravili analizu kriminala u pogonu i gradnje u planu i vidimo da je u Europi vrlo aktivno zapravo. Izdvojili smo tu nekoliko zemalja koje su imale u rekordnom razdoblju implementirane među terminala. Njemačka sa trećim terminalom opuštenim u pogon, zatim Finska, talijanski snag koji je osigurao novi putnički terminal od 5 BCM-a, aktivnosti u Grčkoj, Aleksandropolu koji je bio otvoren za investitore iz naše regije, gdje se čak Makedonija, Bugarska aktivirala, Bosna je najavljivala i tako dalje. Na
Dakle, imamo vrlo živu LNG priču u Europi i ta LNG priča je iznjedrila i neki polje. Kao što smo čuli u uvodnom govoru iz Europske komisije, Europa je smanjila uvoz iz Rusije i to značajno, trenutno nešto ispod 10%. Korelirano s time, europski LNG uvoz je značajno porastao u odnosu na 2021. godinu, prvenstveno iz novih izvora Amerike i iz Bliskog istoka. Države su radikalno i snažno intervenirale, kao što smo čuli ministra. Intervencije su bile nužne da ograniči cijene, sačuvaju standard građana, da sačuvaju sigurnost opskrbe, međutim intervencije imaju neke svoje downsides. Intervencije nekad donose neizvjesnost u investicijsku zajednicu, kao što smo vidjeli u jednom trenutku kada se nije znalo šta će prajske i kako će biti implementirane. Hrvatska razina intervencije bila je otprilike 4,2% hrvatskog GDP-a, što je iznad prosjeka Europske unije, znači možemo govoriti o vrlo snažnom intervencijama. I za kraj, dao bi jedan kontekst moja analiza koja nije sveobuhvatna o trenutnom i budućem fokusu Hrvatske. Uz krizne intervencije vjerujem da Hrvatskoj treba snažan fokus na dugoročnu perspektivu politike i sektora, prvenstveno prave alokacije kapitala i strategije. Ako kroz 3 prizme gledamo trenutnu situaciju, šta možemo zaključiti? U segmentu održivosti imamo u jednom trenutku usporavanje razvoja projekta zbog raznih razloga. Trenutno pritisak na profitabilnost bioplina, izlazak dijela obnovljivih izvora iz Kine. U kontekstu cjenovne dostupnosti imamo rast cijena i volatilnost, imamo intervencije, sve ono što smo spomenuli. U kontekstu sigurnosti opskrbe radilo se na LNG-u, na skladištu plina, međutim i dalje imamo uvoz električne energije preko 35%. Možemo zaključiti da je fokus u kriznom razdoblju našeg društva bio na cjenovnoj dostupnosti i sigurnosti opskrbe, što je normalno. Međutim, pravi leadership se odlikuje u tome da se vrlo brzo možemo prebaciti na dugoročne razvojne mjere. Tu sam napravio jednu analizu koja nije obuhvatna, gdje možemo povezati pozitivne eksternalije i na dugoročne razvojne mjere. Kad bi uspjeli uključati investicije u obnovljive izvore energije koje stoje iz raznih razloga, da ne ulazimo u političke razloga svega toga, i postojeći veći udio proizvodnje i stvoreni kapacitete za OIE koji čekaju pripremljeni, tada bismo pozitivno utjecali na održivost, omogućili bismo korporativnom sektoru da se bolje hedžira kroz primjerice power purchase agreemente sa novim asetima, smanjili bismo inflatorne pritiske, korporacije bi mogli biti novi pokretači OIE-a kroz pravilnost i smanjili potrebu za uvozom kroz veći mix u određenim dijelovima godine i na taj način smanjili potrebe za uvozom. To ne bi bilo moguće bez da pojačamo i uvedemo nove paradigme mrežarina, naše prijenosne operatere i operatere distribucije, kako bi pojačali mogućnost regulacije izva prema sjeveru i priključenje distribuirane energije, jer bez toga nijedan novi projekt ne može doći u život. Puno vam hvala, nadam se da će ovo dati jedan kontekst i okvir za nadolazeće panelne diskusije i nadam se da ste čuli neke